And now for something completely different. Dakle, nešto malo potpuno drugačije, neočekivano za moj kanal. Bonelli. Nisam kupio Bonelli strip već pa sigurno preko 30 godina. Dakle, negdje od sredine 90-ih. Odrasto jesam na Bonelliju, spomenuo sam to već negdje prije. Kupovao sam, odnosno mama mi je kupovala negdje sredinom 90-ih i Zagora, i Nathana Nevera, i Dylana Doga. Sve sam ih pratio, svi su mi bili zabavni, onda sam se jednostavno prešalto na super junake i nisam se nikada vratio Bonelliju. A imao sam želju povremeno možda ponovo uskočiti u taj svijet i to najviše zapravo na Dylan Doga, s obzirom da sam fan horora, ali nikada mi nije došla baš prava velika želja i nisam znao odakle točno krenuti. I nedavno sam vidio na stripovi.com forumu da Libellus planira novi serijal o Dylanu Dogu. Mislim, novi serijal pod navodnicima, sve su to zapravo stare epizode, odnosno one najstarije epizode, ali novi serijal. Dylan Dog od početka, od prvog broja kako je izlazio u Italiji, u ovim lijepim, tvrdo ukoričenim knjigama. Odnosno, Dylan Dog već, ako se ne varam, izlazi duže vrijeme od početka u tvrdo ukoričenim knjigama, ali ove su posebne jer su u boji. I s obzirom na to da je ta serija kretala, pisalo je da kreće od prvog broja, u boji, u tvrdim koricama, sa po 3 epizode po knjizi, odlučio sam da je ovo pravi trenutak da malo uskočim natrag u svijet Bonellija, odnosno konkretno na Dylana Doga. Koliko god crno-bijeli crtež bio onako jedan prikaz kako majstor lijepo crta, što boja ponekad može pokvariti, i ja svejedno uvijek više naginjem boji, nekako mi je jednostavno lakše čitati i lakše razlučiti šta se u pojedinoj sličici događa. Ali da ne duljim općenito, ovo je jedan mali prikaz tog novog serijala, odnosno prve 2 knjige koje su izašle zapravo u trenutku snimanja ovog videa prošli tjedan, odnosno pred nekih ravno 6-7 dana. Uglavnom, čim su se pojavile dostupne za narudžbu, ja sam si ih uzeo. Pa idemo malo vidjeti kako to te knjige izgledaju. Dakle, Dylan Dog stiže u ovim tvrdim koricama, kao što sam rekao, sa po 3 epizode po jednoj knjizi od samog početka. Dakle, ovo je knjiga broj 1 sa epizodama Zora živih mrtvaca, Jack Trbosjek i Noći punog mjeseca. Ja se iskreno više ne sjećam puno Dylana Doga. Poprilično sam siguran da sam i Zoru živih mrtvaca i Noći punog mjeseca imao i čitao davnih dana, ali stvarno ne sjećam se doslovno ničega o tome. I općenito o Bonelliju znam vrlo malo, tako da ako nešto kažem krivo, slobodno me ispravite u komentarima. Uglavnom, prve 3 epizode su u prvoj knjizi od autora Dylana Doga, Tiziana Sclavija, koji je napisao sve 3 priče. Crtež varira, odnosno različiti crtači su crtali. Što se tiče dizajna, dizajn korica je vrlo jednostavan. Imamo znači Dylana sa rukama živih mrtvaca, a što se tiče otiska, odnosno vidite nekakvo presijavanje, ali samo na određenim dijelovima. Dakle, ovaj Dylan Dog je napravljen malo, ajmo reći, uzdignuto, tako da i u ovom glatkom otisku, tako da se fino svjetlost presijava na njemu, dok je ostatak, ajmo, klasični mat otisak. Ovdje ista priča. I otraga ove naslovnice su napravljene na isti način kao i ovdje dolje gdje piše Libellus, naravno Sergio Bonelli editore, barkod i cijena je 39,90, odnosno kako to ide kod Libellusa prvih nekoliko mjeseci je 20% niža cijena. Uglavnom, knjiga izgleda predivno. I ono što moram pohvaliti, naručio sam i direktno od Libellusa preko njihovog web shopa. Po prvi puta sam nešto direktno naručivao od njih i ostao sam apsolutno oduševljen njihovim pakiranjem. Stvarno, genijalno su to spakirali sa puno pažnje, sa puno stiropora i stvarno knjige su stigle u savršenom stanju. I ovaj video apsolutno nije sponzoriran od strane Libellusa, svojim novcima sam kupio knjige. Pa idemo malo zaviriti kako to izgleda iznutra. Dakle,
Dylan Dog, knjiga broj 1, Libellus. Na početku imamo nešto malo teksta, konkretno ovdje o povijesti živih mrtvaca, odnosno o zombijima. Veselim se pročitati ovo. I usput ako vas zanimaju zombi, ja sam napravio na kanalu pa sad ima već dosta dugo, tamo prije nego je izlazio film Army of the Dead Zacka Snydera, napravio sam jedan video o povijesti zombija, pa ću ga linkati tu gore. Uglavnom nisam pročitao tekstove, veselim se pročitati, izgledaju vrlo zanimljivo, vidim odmah tu po slikama čime se spominje Richard Matheson, I Am Legend i tako još neke bitne sitnice za zombije, da su tekstovi potencijalno vrlo zanimljivi. Uglavnom, naklada je 300 primjeraka, tisak je od Denone, kojoj vjerujem, tako da ovo uopće ne sumnjam da je sve savršeno otisnuto, i prijevod je Andreja Cvitaša. Prije nego krenem dalje unutra, čisto za one koje zanima, knjiga je široka nekih 17,5 cm otprilike i dugačka skoro 25. Ne znam koliko su druge knjige koje izdaje Libellus velike, tako da evo, sami si usporedite. I ako nekoga naravno zanima, možemo i opseg knjige izmjeriti, što je naravno, vjerujem, izuzetno bitno. To je evo 41 cm. Dakle, da malo zavirimo kako to izgleda unutra nakon ovog teksta. Imamo originalnu naslovnicu sa svim podacima, naslovom izvornika na talijanskom kada je izvorno objavljeno, u ovom slučaju u listopadu 1986. Tiziano Sclavi, Angelo Stano, Claudio Villa, Zora živih mrtvaca. U boji. Libellus je najavio, ako se ne varam, da će izdati prvih 50 knjiga, odnosno prvi 150 epizoda, koje su, ako se ja ne varam, negdje sam možda primijetio to da je samo tih prvih 150 epizoda obojano, tako da zapravo trenutno ni ne mogu zapravo više od toga. Uglavnom ovako to izgleda. Sad, koliko je taj kolor dobar, koliko paše, otisak je na ovom mat papiru, tako da nema tu nikakvog blještavila, što meni zapravo odgovara i to mi se jako sviđa. Što sam htio reći, koliko je ta boja dobra, evo, procijenite sami. Meni je zapravo, pa više manje, bilo kakav kolor najčešće bolji od crno-bijelog stripa, ali dobro, to sam samo ja, vjerujem da jako veliki broj ljudi ima suprotno mišljenje da kolor može upropastiti strip. Meni je nekako jednostavno očima ugodnije gledati strip u boji, odnosno čitati strip u boji. Dakle, tako to izgleda. Idemo malo preskočiti. I prva epizoda je i prvo pojavljivanje doktora Xabarasa. Druga epizoda također kao i prva započinje sa naslovnicom, podacima i naravno strip u boji. Ovdje je crtež drugačiji. Dakle, crtež je Gustavo Trigo. I meni se crtež u ovoj drugoj epizodi sviđa više nego u prvoj, ovako, na prvi pogled. Opet, ovo nije recenzija epizoda jer nisam stigao ovo pročitati, doslovno mi je stiglo jutros. Ne sjećam se, sigurno sam nešto od toga čitao davnih dana, tako da definitivno ovo što govorim o epizodama i o crtežu je onako samo doslovno na prvi pogled. Nisam čitao i gledao Dylan Doga, niti Zagora, niti bilo šta od Bonellija, evo, sigurno blizu 30 godina. Ali ovo su stare epizode, tako da vjerujem da po internetu, ako nekoga zanima, ima tona i tona recenzija tih epizoda i na stripovi.com i vjerujem na YouTube kanalima raznih youtubera, domaćih youtubera. Evo, tako to izgleda. I ovo je treća priča koja se zove Noći punog mjeseca. Ove naslovnice se apsolutno sjećam, znam da sam imao taj strip davnih dana, tamo početkom 90-ih.
Evo, meni to izgleda stvarno jako dobro i veselim se zapravo uhvatiti malo vremena pa pročitati koju od tih priča. Ne znam iskreno kako su ocijenjene, nisam nikad čitao niti recenzije tih epizoda, ali obično su prve epizode tih serijala najbolje, pa evo, možda su i ovdje, uglavnom u svakom slučaju, kao što sam rekao, veselim se pročitati. Dakle, knjige su otprilike oko 300 stranica, ovo je konkretno 302 i na kraju imamo jednu ilustraciju Dylana Dogga, odnosno imamo dvije ilustracije Dylana Dogga, druga je ovdje. Ne znam ko je nacrtao ovu, ova druga je potpisana sa BB, što bi bio Bruno Brindisi, koji je nacrtao i ovu naslovnicu ovdje. Druga knjiga, jednakih dimenzija kao i prva, isti otisak. Ovdje imamo epizode Sablast, Ane Never, Ubojice i Ljepota demona, odnosno epizode 4, 5 i 6. Dakle, dimenzije su iste, cijena je ista i dizajn, odnosno raspored tih elemenata na koricama je potpuno isti. Prijevod, ista osoba, 300 primjeraka, dakle sve je apsolutno isto, osim ISBN broja. Opet na početku imamo jedan tekst koji je, vjerujem, odnosno imamo nekoliko tekstova koji su, vjerujem, vrlo zanimljivi. Ovo je, koliko vidimo, George Romeru. Uglavnom, Sablast, Ane Never je prva priča koja opet započinje originalnom naslovnicom i nju je nacrtao popularni Corrado Roy. Sad vjerujem da će neki reći da je definitivno njegov crtež bolji u crno-bijeloj tehnici i evo, meni je ovo sasvim u redu i ovako. Druga priča počinje evo tu na 109. stranici, zove se Ubojice, izgleda ovako. Napišite mi slobodno u komentare kako se vama sviđa zapravo taj kolor. Sviđa mi se što su ovi isto tekstovi unutar stripa prevedeni. Vjerujem da to je bilo tako i u prethodnim izdanjima, ali to mi je uvijek drago vidjeti općenito u stripovima. I treća priča ovdje, tu na 207. stranici, je Ljepota demona iz ožujka 1987. od Gustava Triga, koji je nacrtao, i naravno Tiziana Sclavia, koji je napisao priču. I to je to, 304 stranice. Ovdje nemamo nikakvih ilustracija na kraju, znači samo su na kraju prve knjige. I to su prva dva Libelusova Dylan Dogga u boji. Evo, u komentare mi pišite kako se vama čini ta edicija, da li ćete ju možda kupovati. Ja evo ne znam, kupio sam prve dvije, pročitat ću ih, ako me uhvati možda onda uzimam i dalje, ali za sad 6 epizoda, ja mislim da mi je sasvim dovoljno. Osim toga ne znam kakav će biti ritam izlaženja, tako da ko zna, možda dok dođu na red iduća, treća, četvrta i dalje knjiga, možda se upravo opet zaželim, pa jednostavno nastavim kupovat. Eto, moj povratak u Bonelli je počeo. Pozdrav do idućeg puta.